povijest je duga, seže još u moj rodni grad u Viroviticu kad sam sa svojim prijateljima odlazio na naše prve treninge, na nogomet. I to su uvijek, naša glavna prometala su bili bicikli. Nije kao danas kad roditelji voze uglavnom svoje klince na razne izvan nastavne aktivnosti, mi smo išli sami i to biciklima. Vožnja biciklom može biti inspirativna jer slike koje se dešavaju, recimo putujući od Trešnjevke prema trgu, mogu vidjeti toliko slika koje mogu apsolutno utjecati na mene kao autora. Neka slika može postati dio neke pjesme. Ja moram priznati da je bicikl za mene i prijatelj, i prevozno sredstvo, i ljubimac. Uistinu pazim na njega. On mi u mnogo čemu pomaže. Dakle, stižem brže na lokacije na koje trebam stići. Ne sudjelujem u masovnim gužvama na cesti. Lak je za prenijet, može biti u mom stanu, gdje u većini slučajeva i je. Pazim ga, mazim ga, nije samo ovdje sa mnom kada sam u Zagrebu, nego ako idem sa obitelji na ljetovanje, on uvijek ide s nama, neki vode psa, neki vode kornjiću, neki kanarinca, ja bicikl. Pa odlučio sam se na električni jer sam dugo godina pedalirao bez struje, a već kad su izmislili električni, rekao sam idem probati to. Neko vrijeme sam dvojio između motora i bicikla, ali kad su složili jedan ovako dobar električni bicikl, onda više dvojbe nije bilo. Električni bicikl je savršeno prevozno sredstvo, daje ti dovoljno snage ako ideš negdje uz brdo, a opet uz minimalan napor možeš preći jako puno kilometara, a ako sve to skupa isključiš, opet može biti dobar i za trening. Pozivam vas, uključite se u akciju, vozite što je moguće više bicikla, zrak će nam biti čišći, vi ćete biti zdraviji, sretniji, opušteniji i možda se vidimo negdje po gradu. Ćao!